Predsednik Skupštine grada Bijeljina Aleksandar Đurđević najavio je danas da će na narednoj sjednici gradskog parlamenta biti razmatran predlog odluke o subvenciji za prevoz đaka. Nakon jučerašnjeg sastanka sa autoprevoznicima dogovoreno je da će subvencionisati troškove prevoza učenika osnovnih škola sa područja Bijeljine u iznosu od 25 maraka mjesečno po učeniku. Iz budžeta je za te namjene potrebno izdvojiti oko 220.000 maraka. Imali smo sastanak sa svim autoprevoznicima koji prevoze učenike na teritoriji našeg grada i postigli smo neki načelan dogovor oko tih subvencija za prevoz učenika koje će grad, kažem, nakon usvajanja te odluke s kojima će podržati autoprevoznike, da ne bi došlo do povećanja cena, dakle da ne bi roditelj moral plaćati skuplje karte, odnosno one koje danas plaćaju. Svjedoci smo da je došlo do raznih poskupljenja, da je poskupilo i gorivo i sve ono što utiče na rad mnogih preduzeća, pa tako i autoprevoznika, tako da smo u tom smislu i prilikom usvajanja budžeta planirali određena sredstva za subvencije za prevoz učenika i ova odluka će biti na neki način realizacija toga što smo usvojili prilikom usvajanja budžeta. U toku prethodnih godina odluke o subvencionisanju su se odnosile samo na jedno polugodište. Ove godine obuhvaćena je cijela školska godina kao i prvo polugodište sljedeće, kako bi, kako navodi Đurđević, autoprevoznici mogli planirati i računati na ta sredstva. Uporedo sa ovim predlogom očekuje se i da u skupštinsku proceduru stigne predlog odluke o raspisivanju izbora za savjete mjesnih zajednica. Ta odluka je, kaže Đurđević, trebala biti donesena i ranije. Očekuje na narednoj sjednici Skupštine grada, pošto smo napravili budžetski okvir da se mogu provesti ti izbor, pošto generalno provođenje svakih izbora košta dosta novca, mi smo sada napravili prostor da provedemo te izbore i da izaberemo nove članove Savjeta mjesnih zajednica. Prethodni izbori za savjete mjesnih zajednica održani su 2015. godine. Uveliko istekao četverogodišnji mandat, pa su sadašnji članovi zapravo u tehničkom mandatu. Novi članovi i predsjednici mjesnih zajednica biraće se u aprilu.